dakle ja ću danas doći na sjednicu resornog odbora. Postavit ću dodatna pitanja, prije svega zato sam tražila ovu posebnu sjednicu. Ja ne znam jesmo li mi možda svi skupa s obzirom na toliku kontaminaciju javnog prostora u Republici Hrvatskoj oprečnim izjavama svjesni svih nijansa ove tvrdnje, dakle ove konstatacije predsjednika Republike Hrvatske. Predsjednik Republike Hrvatske je de facto rekao ili omogućio interpretaciju da ono o čemu ćemo mi glasovati u Hrvatskom saboru je u suprotnosti s onim što je činjenično stanje. Da postoji mogućnost da neko nekoga obmanjuje na europskoj razini. Teško se može misliti da to mogu biti institucije Republike Hrvatske. Neka do kraja ide sa svojim tezama. Da li misli na NATO? NATO su naši saveznici. Mi smo ih izabrali. Koga drugog imamo u ovom geopolitičkom kontekstu? Ima li on neku drugu ideju? Hajmo biti politički odgovorni. Ja doista jesam nezavisna i znam što znači biti na vjetrometini. Ja bih prva ovdje mogla iz te perspektive populistički nastupiti i reći da, Hrvatska mala protiv svakoga i čuvamo život svakog našeg vojnika. Naravno da sam mirnodopski nastrojena i da ne želim da itko ide i milimetar dalje od onoga što je neophodno pa i u NATO savezu. Međutim, isto tako, moramo znati čija smo savezništva odabrali i koja je naša uloga unutar tih savezništava. Ovu temu shvatila sam izrazito ozbiljno i to iz perspektive činjenice da sam se kandidirala i za vrhovnu vojnu zapovjednicu. Bez dodatnih obrazloženja koje se odnose na nekoliko stvari. Jedna je ova izjava predsjednika Republike Hrvatske. Druga je ona koju ću direktno postaviti kao temu na resornom odboru, a to je koliko ulaženje u ovu operaciju, ako je ono na dobrovoljnoj razini, predstavlja potencijalnu dodatnu sigurnosnu ugrozu za Hrvatsku vojsku i za Republiku Hrvatsku, ne samo u smislu toga da će netko sutra, kako se to pojednostavljeno shvaća, napasti Hrvatsku, nego u smislu i metoda hibridnog ratovanja. Bez tih razjašnjenja smatram da Hrvatski sabor ne može imati kvalificiranu raspravu. Mi se možemo politikanski prepucavati. Mi možemo izložiti svoje unaprijed zadane stavove s obzirom na naše političke preference. Ali ovo je tema, zato i postoji institucija predsjednika Republike Hrvatske, koja nadilazi dnevno političku raspravu i u kojoj bi trebala postojati osoba koja ne nastupa u svom stranačkom interesu i zbog svog političkog profita, nego se brine za stabilnost institucija. Od predsjednika Republike Hrvatske očekujem da pokaže da on jest ta osoba, premda je to sam demantirao u jeku parlamentarnih izbora kada se stranački svrstao, ili da podnese političku odgovornost za dodatnu kontaminaciju javnog prostora tvrdnjama koje neće dokazati. Bez toga smatram da uopće ne bismo trebali pristupiti glasovanju. A sada ću vidjeti na resornom odboru u sklopu same rasprave hoću li dobiti dodatna razjašnjenja o ovim temama. I pritom ću jasno naglasiti, kao netko koga sigurno nitko ne financira i tko stoji sam i stoji bez stranačke potpore, da bez obzira na sve to, bez obzira na svijest o tome koliko su opravdano građani osjetljivi na ove teme, da onaj tko se kandidira za državnicu i tko želi biti predsjednica Republike Hrvatske nije tu da nekome povlađuje i nije tu da populistički kalkulira, nego je tu da razjašnjava i da predvodi i da podnosi političku odgovornost i za one odluke koje nisu popularne, koje su teške. Ako predsjednik Republike Hrvatske ne obrazloži dodatno svoje indicije da potencijalno NATO, ili neka evo on kaže tko, obmanjuje europsku javnost, ako ne obrazloži dodatno kako mu ovo jest čuvanje života hrvatskih vojnika, a nije mu čuvanje života hrvatskih vojnika, bez obzira što je riječ o mirovnoj misiji, činjenica da su oni trenutno trebali ponovo biti poslani u Libanon i o čemu se dodatno odlučujemo, ako on ne pruži dodatno obrazloženja, onda se samo radi o poigravanjima, emocijama građana Republike Hrvatske s obzirom na nedavno ratno iskustvo bez imalo političke odgovornosti. Biti dio bilo kakvog vojnog saveza, pa i obrambenog saveza, sigurno nije nešto što ima samo lijepe posljedice. I naravno da Republika Hrvatska tu kao manjinski partner treba čuvati svoje interese i ne treba pretjerano iskakati. Međutim, isto tako ona treba znati tko je saveznik i koja je njezina obaveza i odgovornost. Pogotovo kada je riječ o misijama kojima se prethodno odlučivalo i u kojima je Hrvatska već tada zauzela svoj stav. Ovo nije natjecanje u popularnosti, ovo je natjecanje u tome tko može predvoditi ovu državu i tko je dovoljno politički stabilan i politički odgovoran. Sada ćemo i na temelju epiloga
ovog mog institucionalnog zahtjeva, vidjeti tko je salonski heroj, a tko se doista i kada to nije popularno bori za interese Republike Hrvatske. Jedno pitanje po slučaju Ane Dujić. Znači, DORH je naložio izvanredni nadzor šibenskog tužiteljstva. Da on to govori da se možda, ne znam, postoje te neslužbene informacije, indicije da je policija odgovarala policajku da prijavi Anu Dujić. Možemo mi sad ulaziti u sve nijanse ovog nadzora, ali jasno je da čim je DORH zatražio dodatni nadzor, da to politički implicira da i sam DORH misli i šalje takvu političku poruku da je očito bilo propusta u ovom postupanju, što pretpostavljaju svi građani Republike Hrvatske, jer je riječ o osobi koja je vrijeđala policajku, a koja zato neće podnijeti nikakvu odgovornost. I ja pozdravljam činjenicu da je DORH zatražio nadzor, vidjet ćemo koji će biti njegov epilog, ali mislim da je poslana i također jasna politička poruka, a to je da očito čak i sam DORH smatra da je ovdje bilo propusta u postupanju, a to je i mnjenje svih hrvatskih građana. Dakle, nemojmo se ovdje zavaravati, svi građani misle i nije mi jasno da oni zbog puno manjih stvari politički stradavaju i stradavaju kao građani Republike Hrvatske i imaju različite kazne. Dok jedna osoba koja je ovdje i obiteljski povezana sa onima koji postupaju u institucijama u Šibeniku, je prijava protiv nje odbačena. Pozdravljam činjenicu da je DORH zatražio dodatni nadzor. Ovo je i politička poruka, jer DORH je institucija koja predstavlja Republiku Hrvatsku, o tome da postoji osnovana sumnja, pa na neki način onda i politička presuda, da je bilo propusta u ovom slučaju. Čini se mnogim građanima Republike Hrvatske da bi to doista mogao i biti slučaj. Ali ono što iz ovoga trebamo izvući je da se više ne ponovi da netko tko je obiteljski povezan može činiti što ga je god volja, a da građani stradavaju zbog mnogo manje opasnih izjava. U krajnjoj liniji sami građani niti nemaju nikakav politički utjecaj, niti će netko od njihovog nezadovoljstva riječju izraženog stradati. Ako može još samo kratko, znači čuli smo svi jučer premijera, ima on za argumente dobre neke ekonomske pokazatelje, ali evo građani i opozicija će možda misliti drugačije, pogotovo kad gledamo kolike su nam cijene i kolike su nam plaće. Koji je vaš stav? Evo, jesmo, je li Hrvatska gospodarski i ekonomski najuspješnija nego ikad? U teoriji. Da, rekla bih da, znači uvijek je pitanje koje ćete podatke pokazati. Jedno je teorija, a drugo je stvarni život naših građana. Stvarni život naših građana, bez dodatnog politiziranja i stjecanja jeftinih političkih bodova, je ono što oni dožive kada odu na nekakvu tržnicu. I tamo vidimo kolike su cijene. Znači, tu treba razobličiti jedan ekonomski mit. Činjenica da vi imate brojčani pokazatelj, i o tome sam govorila jučer u raspravi u Hrvatskom saboru, da inflacija usporava, ne znači sutra da će nešto biti jeftinije. I ako vam se, primjerice, predsjednik Vlade Republike Hrvatske pohvali s tom brojkom, to ne znači da će to išta po vas značiti u praksi. Da, pa će to znači vjerojatno da će cijene samo možda malo sporije rasti, ali i dalje rasti i nećete zaustaviti one koje su već dosegle rekordne iznose. Jer je inflacija uvelike i psihološki fenomen. Kako to vidimo? Primjerice, vi ćete razumjeti da raste cijena šampinjona koji se uzgajaju, pa je ona vezana možda uz neke dodatne faktore i porast nekih drugih cijena. Ali kako će narast cijena vrganja koji su tamo gdje su bili i koje se bere tako da se ode u šumu? Zato što su narasle sve ostale cijene i zato što je to jedan psihološki kumulativni učinak i zato što može. A to je posljedica ekonomske politike ove vlade. Dakle, ono što je na papiru i što je u teoriji ne znači da se preljeva na praksu građana Republike Hrvatske. Oni trenutno osjećaju rast kreditnih stopa, osjećaju dodatni daljnji rast inflacije, posljedice sve one dosadašnje inflacije i činjenicu da rast njihovih plaća, pogotovo u privatnom sektoru, nije pratio postojeću inflaciju.